Mirsad Kukić Kuko napustio je čelo PDA, ali iz sjene iz koje je vladao nije izašao i tu će ostati ukratko. To je rezultat više nego providnog izbora Elzine Pirić za novu predsjednicu Pokreta demokratske akcije. Kukić je odstupio nakon sankcija Sjedinjenih država i prijetnji naše stranke da će napustiti koaliciju u Tuzlanskom kantonu i srušiti vladu TK. Naš Vahidin Mujagić otkriva kako je Kukić samo formalno napustio čelo stranke. Sve što vas Mirsad Kukić je jedan od rijetkih političara u Bosni i Hercegovini koji je zbog sankcija bilo koje države podnio ostavku na mjesto predsjednika stranke. Mišljenje većine poznavalaca politika u Tuzlanskom kantonu da će on i dalje vladati strankom, ali i kantonom, naziva pričom bez pokrića. I to su otprilike spinovi koji se uglavnom često upotrebljavaju ako se hoće doći do nekih političkih ciljeva. A njihovi politički ciljevi znaju se koji su, jer tolike godine, 27 godina, istu priču pričaju o meni. Jeste ikad čuli da su lijepo jednu rečenicu rekli za mene? I nisu godinama, posebno članovi SDA na koje aludira Kukić, ali zato jeste nova predsjednica stranke Elzina Pirić, koja je Kukića uporedila sa Alijom Izetbegovićem, a sebe sa Sulejmanom Tihićem. Nastavit će, kaže, raditi utabanim stazama koje je gradio bivši predsjednik Kukić. Da li je rahmetli Sulejman Tihić radio onako kako mu je govorio Alija Izetbegović? Predsjednik Kukić je dio ovog pokreta. Hvala dragom Bogu, napravio je sistem u kome se nalaze ovi kvalitetni ljudi koji su u stanju razmišljati svojom glavom, a i posavjetovati se sa mudrom glavom koja zna puno više od nas, jer je mudrost na njegovoj strani, a energija i rad su pred nama. Za dugogodišnjeg Kukićevog saradnika, sada političkog protivnika Pegu Gutića, nema dileme. Ostavka je samo kozmetička, suština se neće mijenjati. Što se tiče njegove ostavke, smatram da je to jedan manevarski potez. Naravno, on će i dalje iz sjene vući sve konce. Kad je u pitanju politika Pokreta demokratske akcije s jedne strane, a s druge strane, ono što je indikativno da i sama gospođica Pirić Elzina je vlasnik jedne optužnice za trgovinu utjecajem, za koju se treba da se otpočne suđenje pred općinskim sudom u Živincama. Kukić će i dalje ostati glavna karika u stranci i čovjek od autoriteta, smatra Vehid Šehić. On dodaje da je ostavka politički zreo i odgovoran potez predsjednika PDA. Ono što će biti izazov za budućnost, da vidimo kako će se ponašati i oni koji će također doći na listu Sjedinjenih Američkih Država, vidimo i mnogih evropskih država, da li će oni podnositi ostavke na te funkcije. Funkcije i fotelje teško se odreći, smatra Šehić, pa je zbog toga Kukićev potez hvale vrijedan, a u predsjedničku fotelju Elzina Pirić izabrana je na mandat koji će trajati do kongresa stranke.